ni ovi lokalni izbori nisu prošli bez problema. O tome će nam nešto više reći Dario Jovanović iz koalicije Pod lupom, koja je imala i najviše registrovanih posmatrača. Gospodine Jovanoviću, dobrovečer, dobrodošli u program BHT-a. Dobrovečer i hvala na prilici. Kažite nam koliko je bilo incidentnih situacija i u kojim opštinama je zabilježeno najviše neregularnosti ili možda neki manji ili veći broj u odnosu na prethodne lokalne izbore? Koalicija Pod lupom ima ukupno 2600 posmatrača na terenu, oni prate proces na biračkim mjestima, odnosno na oko 1250 biračkih mjesta, rade u dvije smjene i pratimo 140 lokalnih izbornih komisija, imamo 100 mobilnih timova, imamo 100 posmatrača ovdje u pozivnom centru Koalicije Pod lupom. Podaci svakog momenta stižu. Ja, što se tiče kritičnih, odnosno incidentnih situacija, imam podatke zaključno sa 14 sati, nemam novije, nažalost, riječ je o 120 kritičnih situacija koje su prijavili sa posmatrači sa terena, dakle riječ je o težim kršenjima izbornog procesa ili težim proceduralnim propustima. Najviše njih se odnosi na onemogućavanje pristupa posmatračima biračkim mjestima, prije svega posmatračima koalicije Pod lupom, ne stranačkim, ali i stranačkim, ali imamo i u većem broju, jel, odnosno negdje oko 15 biračkih mjesta na kojima nedostajalo nešto od izbornog materijala, dakle da li glasački listići, glasačke kutije, obrasci ili nešto drugo. Ono što pokazuju također analiza ovih nepravilnosti jeste da imamo nepravilnosti pri procesu glasanja, odnosno da se jednoj osobi daje više listića, da jedna osoba glasa više puta ili da jedna osoba glasa u ime druge osobe na 12 biračkih mjesta. Imamo bugarski voz, odnosno kružno glasanje na dva biračka mjesta u Starom gradu, Sarajevu i Brčko distriktu. Na 19 biračkih mjesta imamo nagovaranje da se glasa za određenog političkog subjekta, a na 4 otvorene pritiske na birače u Tuzli, Zavidovićima, Visokom i Mostu. Možda najdrastičniji primjer dolazi iz Tešnja, gdje je jedan politički subjekt, s obzirom da traje još uvijek izborna šutnja, neću sada izreći koji, vrši dakle podjelu potvrda za izdavanje 10 litara dizel goriva u zamjenu za glas na jednoj benzinskoj pumpi. Ono što brine jesu trendovi izbornih nepravilnosti koji se ponavljaju. Dakle, na dva od tri biračka mjesta u zemlji imamo slučajeve porodičnog glasanja, a zatim imamo i 3% biračkih mjesta gdje su primjećeni, dakle, vraćanje birača bez identifikacionih dokumenata i 50% biračkih mjesta gdje se vraćan birač zato što nisu na izvodu iz centralnog biračkog spiska.